noćnih autobusnih linija preko tjedna. Inicijativu je pokrenuo splitski ogranak mladih hrvatskih liberala, a prikupljene potpise će uručiti gradonačelniku. Mladi hrvatski liberali organizirali su konferenciju za medije povodom pokretanja akcije i potpisivanja peticije za uvođenje ljetnih noćnih autobusnih linija u Splitu. Mladi liberali smatraju kako bi noćne linije, koje postoje petkom i subotom, ljeti trebalo uvesti i ostalim danima u tjednu, kako bi se prvenstveno studentima, ali i turistima koji ljeti nemaju radnih obaveza, omogućilo lakše kretanje po gradu. Kao predsjednik mladih hrvatskih liberala, odnosno mladih HSLS-a na državnoj razini, došao sam podržati ovu inicijativu i potpisati peticiju za noćne linije u gradu Splitu koju je pokrenuo jedan od najaktivnijih ogranaka, a to je splitski MHL. Ja mislim da je ovo pravi primjer kako se mladi u gradu Splitu i svim drugim gradovima moraju angažirati u rješavanju problema i kako se boriti za boljitak ovog svoga grada. Ja pozivam sve gradske vijećnike, predstavnike mladeži, drugih političkih stranaka, savjet mladih, studentske udruge i sve građane grada Splita da nas podrže i da potpišu ovu peticiju. Ideju o peticiji mladih HSLS-a su već predstavili javnosti, a s prikupljanjem potpisa na rivi započeli su sinoć, iako prikupljanje potpisa na internetu traje već neko vrijeme. Peticija je zapravo online peticija krenula prije 5 dana, a u tih 5 dana smo skupili blizu 500 potpisa. Jučer smo krenuli sa ovom peticijom našom na rivi. Moram reći da u 2 sata smo imali odaziv blizu 300 ljudi. Naša Facebook stranica je popularna već više mjeseci, ona ima blizu 1000 ljudi koji nas podržavaju. Očekujemo da će peticija i u budućnosti rasti do nedjelje, znači svakim danom od 7 sati pa do kasno navečer, zavisi od odazivu. Broj noćnih linija, zapravo mi jedino što zahtijevamo od gradske vlasti, naš zahtjev je da uopće postoje bilo kakve noćne linije tokom tjedna ljeti. Hoće li to biti jedna, dvije po sistemu petak, kao što imamo petkom i subotom, to nije bitno, znači naš zahtjev je samo da te linije uopće postoje. Liberali ne izlaze pred gradsku vlast samo s idejom i potpisima. Razradili su i načine kako bi se te noćne linije radnim danima i financirale. Neki od prijedloga su višednevne karte, stimulacije za odlikašima, studentima, zatim univerzalna ljetna pokazna karta koja bi imala cijenu nižu od zbroja cijelog ljetnog perioda. Na koncu, možda čak i ovo s penzionerima, škakljivo je pitanje, ali nije u redu da svi penzioneri i oni bez mirovina ili recimo oni sa njemačkim mirovinama jednako plaćaju godišnji pokaz. I na koncu, ako to sve ne prođe, zadnja solucija koja se nama čini ovako dobra je koncesije. Znači dati privatniku koncesiju i to bi, mislim, možda u nekom zadnjoj varijanti možda bilo najbolje rješenje. Cilj je prikupiti 2000 potpisa, a nakon 4 dana prikupljanja istih predoći će i gradonačelniku Baldasaru. I gradska uprava i promet su do sada mlako reagirali po ovom pitanju, no mladi hrvatski liberali vjeruju kako će gradonačelnik imati sluha. Uz uvođenje noćnih linija, ova grupa mladih najavljuje nastavak borbe za bolje uvjete života za studente grada Splita, pa će se tako zalagati i za otvaranje menze u centru. Njihova akcija prikupljanja potpisa za noćne autobusne linije privukla je i direktora turističke zajednice grada Splita Vedrana Matošića, koji je podržao inicijativu. Prolazak rivom i centrom grada svjedoči o vrlo